Kriptomjenjašnica u velikom problemu. By the way, je mi majica dobra, je mi majica dobra? Ovo je službena od bi rea. bi re majica, eto, ovaj, možda mi plati, reklamiram ga na kanalu. Pazi mene koje gluposti pričam. Dobar dan, dobro došli na kanal. Kripto teme. Uh, vidjeli ste naslov malo dramatičan. Uh, onako na granici clickbait, ali nije clickbait. Zato ja sam baš htio da svi otvore uh, ovaj video jer jedna mjenjašnica se očito nalazi u velikim problemima. Mjenjažnica iz top 15. Procurile su neke informacije, želim to podijeliti sa vama i želim da ovu temu prođemo i čisto me zanima može li i ovo uzrokovati uh, opet neki slom tržišta, može li se ovdje dogoditi neki domino efekt, neka ona kugla kad se zakotrlja, pa je sve veća i problem postaje sve veći i tako dalje. I čisto i da ponovimo gradivo, da mi ne može nitko reći sutra, ne daj Bože, neka mjenjašnica padne pa da kaže, je Jure, ti si njih gurao. Znači, kad god ja neku mjenjašnicu spomenem, ljudi, spominjem je isključivo da na tu mjenjašnicu odete, razmijenite svoje kriptovalute, novac u kriptovalute i da onda svoje kriptovalute stavite na svoj novčanik i da nikad ništa ne držite na mjenjašnicama. I to sam ponovio tisuću puta. I ne da Bože sutra se dogodi neka mjenjašnica padne, opet će doći netko i reće kripto teme gura tu mjenjačnicu. Tako da ljudi, gdje god da držite, sve vi to sklanjate na svoje novčanike. Uh, e, ovako, 12. po snazi, mjenjašnica u svijetu, hobi, znači nije neka brmbla, nije neka zafrkancija. E, Justin Sun stoji iza, iza ove kripto mjenjašnice i Twitter nalog, znači Adam Kohran, načeo je jednu jako ozbiljnu temu, izgleda po ovome što on ovdje pokazuje i prikazuje da je Justin Sun i ova mjenjašnica da su lažirali neke brojke, da nemaju dovoljno sredstava jedan kroz jedan svih onih kriptovaluta koje njihovi korisnici tamo imaju. Da li se dogodio FTX2? Da li sad ako korisnici krenu povlačiti svoje kriptovalute na hobiju, toga nema, jedna jako ozbiljna tema. On je ovdje prije 15 sati načeo ovu temu. S ovim ćemo krenuti, a onda ću vam pokazati još jednu objavu od danas. Znači, doslovno pad sredstava, veliki pad sredstava. On je tu u nekoliko tvitera objašnjavao znači korak po korak, korak po korak, doslovno što se tu dogodilo, adrese na koje je taj novac slan, upetljane adrese u vlasnicu Justin Sana, apsolutno sve znači je on ovdje objasnio u 16 točaka, samo ovdje jedan kroz 1. Pogledajte vi koji je to pad, pad stanja na namjenjašnici. Međutim, jedna jako zanimljiva stvar, firma koja radi audit, firma koja radi audit, ovaj, je prikazala da oni imaju 630 milijuna na stanju. Međutim, ta firma je posljednji update napravila prošli mjesec još. Znači, od tada do danas mnogo toga se promijenilo što korisnici Huobija ne znaju, dok je recimo on i danas prenio, evo, još 21 milijon dolara je izvučen danas, recimo, sa mjenjašnice Huobi. Ja nemam jedan jedini dolar na Huobiju, mene to ne brine ne brine me da bilo koja minjašnica padne, uopće me ne brine. Međutim, brine me što bi mogao uzrokovati pad neke nove mjenjašnice koja je recimo iz top 10, top 15. Jer mi imamo podatak, uh, ok, FTX, sve znate što se izdogađalo, imali smo dramu svjetskih razmjera, međutim FTX je bio gore u samom vrhu. Po snazi, onda imamo situaciju ove godine, 40 i nešto, mislim 47, 48 mjenjačnica je propalo. Ove godine. Međutim, to, to su sve manje mjenjačnice. Nije neka iz top, top 10, top 20, pa da, je, pa da, smo imali ovaj, slom tržišta i mega vijesti. Međutim, Huobi, Justin Sun, povezane priče, Tron, Mnoge druge stvari, ovaj čovjek je ipak do grla upetljan u kripto, ovaj čovjek nije od jučer, ovaj čovjek je tu od pamtivijeka. On je ovdje bio prije Jože Manolića, onda znate koliko je tu. Malo ja to slikovito, ali sve vam je jasno. I ako hobi upadne u ozbiljne probleme, pogledajte ovo, malo njuškajte ovo. Ako išta imate na hobiju, bože moj, isti tren sad nakon gledanja ovog videa, klik, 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 sklonite to na svoj privatni noćanik i vi spavate mirnim snom. Međutim, hobi, Pitamo se, kažu gdje ima dima ima i vatre. Ima li ovdje vatre potencijalne koja bi mogla biti baš ono ozbiljan, ozbiljan udarac na, na kripto tržištu? Pričamo i o milionima korisnika i tako dalje. Jer ako je ovo istina, ako oni kažu imamo 630 milijuna, a imaju samo 90, na primjer, ljudi, onda imamo ozbiljan problem. Tako da, eto, u svakom slučaju od danas ovu temu pratimo, njuškamo, snimamo, što će biti oko svega toga, a vas pozivam. Pogledajte još videa na kanalu. Vidimo vas uskoro.